Čišćenje ceste i kanjona rijeke Nevre u punom jeku. Ovim putem samo hitne službe mogu u Deževice. Uz pomoć civilne zaštite Kreševa prošla je i naša ekipa. U mjestu koje je donedavno bilo odsječeno od svijeta, Ivan zabrinut sjedi ispred svog doma. Poplave su mu uništile kuću. 100% ocijenila je komisija iz Kreševa, no iz doma u kojem sam živi neće otići. Sve je uništeno, totalno sve. I u banji, i u kuhinji, i u ostavi tamo. Vrata odnijelo, prozore, razvalilo, sve. Nije vrata odnijelo, vrata su ostala, samo izbilo i odmah. U sanaciji domova mještani nisu sami. Uz volontere stigli su i pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz Kiseljaka. Treći dan pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na terenu su u okolini Kreševa, pomažu civilnom stanovništvu u sanaciji njihovih objekata. I ostaju dok budu potrebni lokalnoj zajednici. Izašli smo na teren da pomognemo ljudima koji su ugroženi od poplava. Trenutno se ovdje nalazi nekih 25 mojih pripadnika koji pomažu, evo vidite, kao i sami vidite, kućanstvu, odnosno stanovništvu općine Deževice, odnosno mjesta Deževice. Bračni par Puljić, Mara i Drago strpljivo čekaju na završetak radova ispred kuće. Mulj i blato iz podruma očistili su im dobri ljudi. Oboje u 83. godini života kažu ovakvih poplava se ne sjećaju. Ko je bilo? Bože sačuvaj. Bilo je užas, ali ljudi su ovdje, komšije, prvi donijeli mi vodu i dvije kante drva. Jer je pola metra još bilo tam pod zidu onaj vode. Imali smo sve. Sad donose nam pomalo što treba. A u mjestu gdje živi 50 ljudi, mahom su stariji. Strojevi im neprestano rade oko kuća, u koje se vratila električna energija. Obilazi ih osoblje Kreševskog Crvenog križa. Naša zadaća je prikupljanje humanitarne pomoći, također distribucija humanitarne pomoći prema ugroženom stanovništvu koje su pogođene ovim poplavama. Također naša briga je osigurati obroke i hranu za sve volontere koje, evo i danas isto smo dovukli hranu za kompletno stanovništvo u selu Deževice. U mjestu je svetište Katoličke crkve Svetog Jakova. Vodena bujica odnijela je sve pred sobom. Netaknut je ostao kip ovog sveca. Boris Gagić, Al Jazeera, Deževice, Kreševo.